Sad ću vam odgovoriti prvo kao liječnik, pa onda kao ministar. Dakle, kao liječnik, uvažavajući specifične okolnosti u kojem djelatnici hitne medicinske službe, pri tome mislim i na liječnike i sestre, obavljaju svoju djelatnost, doista mislim da su oni zaslužili beneficirani radni staž, odnosno staž osiguranja sa povećanim trajanjem. To bez dileme i tu nikakvog prijepora nema. Međutim, drugo je što postoji zakon o tom stažu osiguranja sa povećanim trajanjem koji jasno definira metodologiju izrade istog. Riječ je o tome da bilo poslodavci, a to su županijski zavodi za javno zdravstvo, bilo sindikati moraju posebnom metodologijom ispuniti određene pretpostavke iz toga zakona da bi se određeno radno mjesto proglasilo onim radnim mjestom koji ima staž osiguranja sa povećanim trajanjem, odnosno beneficirani radni staž. Dakle, kada je riječ o djelatnosti, to ne možemo generalizirati, ali se mogu izraditi elaborati za svako pojedino radno mjesto. Ja mislim da je to opravdano i potičem participante moguće, dakle, bilo da je riječ o sindikatima, bilo da je riječ o županijskim zavodima za javno zdravstvo, da pristupe izradu istog. A kada se to izradi, u nadležnosti je Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, da se naravno očituje o opravdanosti tog utemeljenja. Sa moje liječničke strane i ljudske strane, apsolutno ti ljudi bi po meni zahtijevali beneficirani radni staž.